predsjedniče, uvaženi državni tajniče sa suradnicima, pozdravljam vas. Ukidanje Agencije za zaštitu prirode i okoliša je jedna od mjera koja nije dovoljno objašnjena koje će to biti efekti, koje uštede. Čuli smo kod ukidanja drugih agencija da su uštede oko milijun i pol kuna i da će na kraju se pokazalo biti veći troškovi preuzimanja ljudi, mijenjanja ploča itd. A ono što nas iz Slavonije posebno smeta da niti ova agencija, a niti će sutra ministarstvo nešto učiniti za građane grada Slavonskog Broda. Ali evo, ovih dana je ponovno poslana predstavka Europskoj komisiji i vijeću, jer prošlo je 9,5 godina od kako se kontinuirano građani grada Slavonskog Broda i šire okolice truju prekosavskim zagađenjem, emisijama iz rafinerije Bosanski Brod, a konkretnih rješenja nema. K tome je bila i zagađena i voda lani, a nikakav odgovor nismo dobili. Pa da li će to ministarstvo moći sve samo obaviti i hoće li građani grada Slavonskog Broda dobiti odgovor i hoće li dobiti čisti zrak? Hvala.